Oni su dio gotovo svakog doma. Oni su ukrasni detalj interijera, ali su i više od same estetike. Tepisi su i praktični, te ponekad i nužan dio dekora koji čuva naše zdravlje. Oni doprinose toplini doma, te služe kao zvučna i toplinska izolacija. Upravo način izrade i kvaliteta korištenih vlakana najviše određuje vrijednost samog tepiha. Imamo različitih kvaliteta tepiha, imamo od antialergijskih tepiha pa nadalje. Da ne pričamo o tome da je ručni rad u biti umjetnina i ljudi zaista su upoznati sa tim umjetninama i dan danas to kupuju i žele imati u svojim stanovima. Povodom 24 godine postojanja, Tepih centar proslavio je višeljetno uspješno poslovanje sa svojim dugogodišnjim partnerima kako bi se osvrnuli na dosadašnja ostvarenja, ali i na buduće izazove. Bilo je svakakvih vremena, Tepih centar je na početku svoje, ajmo reći, poslovne karijere startao prvenstveno sa maloprodajnim dućanom, jednim dućanom u biti, gdje je prodavao isključivo ručni rad. Međutim, potrebe tržišta su pokazale definitivno da se može i treba širiti u aspektu asortimana, te smo tako danas došli do toga da smo lider na hrvatskom tržištu, da nudimo kompletno sve podne obloge, tople podne obloge, naravno osim keramike, ali uz to naravno da nudimo i dodatno zavjese, da nudimo dodatno kućanski tekstil. Znači, asortiman nam se proširio, jednostavno smo osluškivali potrebe tržišta i tako smo i reagirali. To je nekakav koncept uspjeha. Odlučili smo našu 24. godišnjicu proslaviti na način koji to dolikuje. 24 godine nije malo, ali izgleda malo u odnosu na ono što mi hoćemo ostvariti u sljedeće 24 godine. Ovom prilikom predstavljeni su i novi moduli podnih obloga s kojima se planira u budućnosti raditi na hrvatskom tržištu, a održana je i panel rasprava koja je uključila brojne hrvatske stručnjake, osobito one iz područja dizajna. Htjeli bi potaknuti jednu temu, otvorit ćemo temu brendiranje hrvatskih interijera, pošto evo i mi smo sami u poziciji da imamo izazove i sa ljudima i sa odlascima i sa plaćama i sa cjelokupnom situacijom u Hrvatskoj. Zatečeni smo u situaciju u kojoj proizvodnje podnih obloga u Hrvatskoj nema, ali da bi u biti stvorili jedan bolji, veći, bitniji lanac vrijednosti za naše kupca, želimo reći da nisu samo proizvodi važni, važna je naša pamet, važna je naša kreativa, gdje naši vrijedni ljudi tepihe koje kupujemo izvana ugrađuju naravno hrvatske interijere i hoćemo tu uključiti arhitekte, hoćemo uključiti namještajce da to bude jedna zaokružena cjelina na dobrobit nama, kupcima i naravno široko javnosti. Naglasak na hrvatski dizajn zaokružuje cijelu priču brendiranja hrvatskih interijera, čime će ova tvrtka postaviti dobar putokaz i za investitore, hotele, ali i privatne osobe koje žele investirati u obnovu svojih interijera. Danas je tehnologija izrade opreme za uređenje prostora, pa tako i građevinske industrije, da tako kažemo, na toj razini da u osnovi, pogotovo u kontekstu kojima postoji velika potražnja na tržištu za tako uređenim prostorima, dakle, ukoliko ne možete to isporučiti brzo, dakle, napraviti brzo, vrlo, vrlo kvalitetno, a što obično podrazumijeva i integraciju i povezivanje različitih struka, onda naprosto ne možete opstati. U Hrvatskoj smo pokrili sve veće gradove, imamo nas 7 najvećih gradova u Hrvatskoj, imamo 10 poslovnica, imamo web shop koji odlično posluje. Sljedeći korak koji vidimo je prema van i to prema zapadu. Znači, Slovenija, Austrija, Njemačka, to je tržište koje je gladno naših usluga, gladno naših pristupa tržištu i tu vidimo budućnost u nekih sljedećih 3-5 godina. Naši planovi su definitivno veliki i u budućnosti namjeravamo naravno raditi ekspanziju. Radimo jako puno B2B biznis uz naravno naš maloprodajni lanac, međutim širit ćemo se i u jednom i u drugom aspektu. Tepih centar uspješno posluje na hrvatskom tržištu gotovo četvrt stoljeća, a tajna uspješnog poslovanja krije se prvenstveno u odnosu prema klijentima, ali i u sluškivanju potreba tržišta. Mi uvijek gledamo kroz svoju uslugu, kroz svoje ljude naravno koji su na terenu, da povežemo svog kupca, da imamo uvijek win-win situaciju i za nas i za naše klijenta i to naravno naši klijenti prepoznaju i vraćaju se. Povodom rođendana Tepih centar pripremio je veliku akciju s popustima, no ako ne stignete do trgovine, tu je web shop na kojem su iste akcije.